Poštovani gledatelji, dobrodošli na hrvatski televizijski program Croatica TV. Dear friends, welcome to the Croatian television program Croatica TV. In today's show, we bring to you. U današnjoj emisiji donosimo vam. U subotu 18. travnja 2026. godine u Travniku na groblju Prahulje pokopana je Serafina Lauš. Veliki broj mještana i žitelja Lašvanske doline okupio se ispratiti hrvatsku majku hrabrost središnje Bosne. Iako pokojna Serafina nije jedina hrvatska majka koja je u Domovinskom ratu izgubila više članova obitelji, njezina tragedija na zastrašujuće sveobuhvatan način simbolizira razmjere patnje hrvatskog puka u Lašvanskoj dolini. Zastupnici u Hrvatskom saboru u petak su joj odali počast minutom šutnje. Ja vas ponizno molim da odredite minutu šutnje s obzirom da je jučer preminula Serafina Lauš, Hrvatica iz Travnika, koja je izgubila 3 sina i supruga u Domovinskom ratu, a i sama je bila u logorima. Ona je simbol stradanja Hrvata Srednje Bosne, Hrvata u Bosni i Hercegovini, kao što je to Kata Šoljić u Hrvatskoj. I evo, mislim da bi bilo u redu da kao Sabor i vi kao predsjednik odredite minutu šutnje. Evo, ponizno molim. Molim vas, minuta šutnje. Neka joj je vječna slava i hvala je. S dubokim poštovanjem i zahvalnošću odajemo danas počast ovoj velikoj hrvatskoj ženi i majci, ali i svim ostalim majkama koje su izgubile svoje najmilije. Neka njihove žrtve i hrabrost budu trajni podsjetnik na odgovornost koju imamo prema istini, zajedništvu i vrijednostima za koje su položeni životi, kazao je fra Marinko Didak, župnik Župe Dolac. Velečasni Didak je obitelji pokojne Serafine, sinovima Darku, Tihomiru i Niki s obiteljima, te kćerkama Slavici, Antoniji, Mari i Anđi s obiteljima pokojnih sinova Dragana i Fabijana, unučadima, praunučadima, te ostaloj mnogobrojnoj rodbini i prijateljima prenio izraze sućuti koje su uputili nadbiskup vrhobosanski Tomo Vukšić, potpredsjednik Vlade Republike Hrvatske i ministar hrvatskih branitelja Tomo Medved, kojeg je zastupao general Ljubo Česić-Rojs, te u njegovo osobno i u ime generala Ante Gotovine. Protjerivanje Hrvata iz Lašvanske doline započelo je već 24. travnja 1993. kad su Hrvati protjerani iz Miletića nakon zločina koje su počinili pripadnici armije Bosne i Hercegovine u tom selu kao i u Podovima. General Ilija Nakić, lašvanski branitelj i ratni zapovjednik, prisjeća se početka sukoba. Kao što znate, 1992. godine kad je izvršena agresija na Bosnu i Hercegovinu, Hrvati kroz Hrvatsko vijeće obrane su se organizirali u obrani i evo mi sa prostora općine Travnik smo uspostavili bojišnicu na platovu Vlašća na prostoru Turbeta i desno prema prostoru Zence i tu crtu smo čuvali godinu dana, imali bojeva djelovanja, imali nažalost poginuli i pripadnika HVO-a i civila i u konačnici došlo je do incidenata sa armijom Bosne i Hercegovine na prostorima i Busovače i Novog Travnika i Prozor, Rame i tako dalje, da bi to preraslo 8.3. u jedan opći napad na Hrvatsko vijeće obrane na prostoru središnje Bosne i u Bosni i Hercegovini i sukladno svim tim bojevim djelovanja armija Bosne i Hercegovine kroz svoju agresiju imala je jedne aktivnosti koje su bile, nažalost, sa tragičnim posljedicama, ostavili su krvavi trag iza sebe. Na mnogim mjestima, selima su stratišta stradanja hrvatskog naroda, Hrvatskog vijeća obrane, ali civila i djeca i žena. I evo i obitelj Lauš je bila, nažalost, obuhvaćena
tim napadnim bojnim djelovanjima kroz postrojbe 7. muslimanske, El Mudžahid 3. korpusa, 4. korpusa i tako dalje, svih snaga koji su sudjelovale u napadu na hrvatski narod na ovom prostoru i pokušaju čišćenja cjelokupnog prostora središnje Bosne od hrvatskog puka. I evo, Božjom providnošću, hrabrošću bojovnika i hrvatskog puka u cjelini, mi smo ovdje opstali i ostali. 8. lipnja 1993. godine u ranim jutarnjim satima počeo je masovni napad armije Republike Bosne i Hercegovine iz više pravaca na istočni i sjeveroistočni dio općine Travnik na naseljena mjesta u kojima su živjeli Hrvati. Napad je počeo u 4:30 ujutro iz pravca Zenice na Ovnak, Grahovčiće, Čukle, Orašac, Rudnik Bila, dok je drugi pravac napada bio usmjeren iz rejona Mehurića prema Podstinju, Gornjim Maljinama, Radonjićima, Bukovici i Gučoj Gori. Iz pravca Travnika također je išao napad u pravcu Gornjeg i Donjeg Putićeva. Zarobio koji jedan određen broj civila je odveden u logor na Mehuriću, drugi je odveden u glazbenu ili muzičku školu, kako kažu u Zenci, u samoj Zenci, a prije toga moramo se prisjetiti Miletića, gdje su 21. 2. 3. travnja postrojbe armije Bosne i Hercegovine ušle u selo, ničim izazvane, nikakvim djelovanjima, izvršili okoljavanje istog sela i izvršili ritualno ubijstvo i klanja ljudi, čak i oni koji nisu htjeli nositi pušku jer im to vjera nije dopuštala i koji nisu htjeli da uopće da budu sastavni dio ni Hrvatsko vijeće obrane ni bilo koje oružane formacije u Bosni i Hercegovini. Znači, motiv je bio definitivno protjerati sa ognjišta, očistiti etnički prostor od hrvatskog puka i to se pokazalo. Tamo gdje se uspjelo to da se napravi, to je urađeno. Pregrupiranje snaga Hrvatskog vijeća obrane i svime onime što smo imali, uspjeli smo na datoj crti da zaustavimo te napadaje i da ostanemo i opstanemo sve do danas. Serafinin sin Fabijan imao je 32 godine kad je 8. lipnja poginuo na prvoj crti obrane. Serafinin suprug Ivo nije se dao maknuti sa svog kućnog praga i tu je i ubijen, a potom zapaljen. Sinovi Dragan, 34 godine, i Miroslav, s nepune 23 godine, ubijeni su nakon zarobljavanja, prije nego je stigao Crveni križ da ih iz garaže u Čuklama vodi u drugi logor. Sinove Dragu i Miroslava odvojili su od nas. Odveli ih, tukli ih, oteli im satove, vjenčano prstenje, pa ih ponovno vratili u garažu. Serafina i njezina svekrva i Ivina majka su odvedene u zatočeništvo, najprije u improvizirani logor u Čuklama, a potom u muzičku školu u Zenici gdje su držane 11 mjeseci. Obred ukopa vodio je Serafinin unuk, velečasni Jadranko Kurt, uz nazočnost velikog broja svećenika. Kad bi zavirili u lijes naše Serafine, u njemu bi se našla tuga koja bi mogla pokriti cijeli svijet, kazao je velečasni Jadranko, te dodao: jedini preživjeli svjedok zarobljenih u garaži u svom selu, i kad ti dvojicu sinova odvode u smrt pred tvojim očima, danas odlazi u zemlju. Priča je danas završena. Završena je životna epoha. Završena je danas priča o obitelji Lauš iz sela Čukle, župa Brajkovići. Opraštamo svima i neka Bog bude milosrdni sudac. Hvala svima koji su pomagali da optuženi budu dovedeni pred zemaljski sud. Serafina Lauš je kroz svoju patnju i zločine koje je gledala vlastitim očima prolazila bezbroj puta, hrabro svjedočeći i pred Međunarodnim kaznenim sudom u Hagu, dajući i na taj način svoj doprinos utvrđivanju istine o stradanjima Hrvata Lašvanske doline. Serafina Lauš bila je majka 11 djece, heroina i mučenica. Njezina patnja, žrtva njezine obitelji i žrtva hrvatskog puka Lašvanske doline pred svih nas postavljaju ljudsku i moralnu obvezu da Hrvati u Lašvanskoj dolini moraju ostati i opstati. U jednom od svojih svjedočenja za medije Serafina je rekla: kud god odem, ne bih mogla živjeti nigdje drugo nego u Bosni. Na Starom placu odana je počast poginulim pripadnicima 4. Splitske brigade. Zlatko Kavara, Edo Vidaković i Damir Krolo ragbijašku su loptu zamijenili puškom i dali život za domovinu.
Poseban trenutak za njihove obitelji. Josip Krolo imao je 3 mjeseca kad mu je poginuo otac. Predivno, malo emotivno, mogu reći, ja sam ponosan na svog oca i na sve borce 4. brigade i ragbijaše Nade. Mural ostaje trajan spomen za sve generacije Nadinih ragbijaša. To su bili vedri momci, plemeniti, koji su nekako svoje ragbijaško umijeće i znanje s terena prenijeli u taj rat, prenijeli u recimo bratstvo po oružju u legendarnoj 4. Svaki put kad izađemo ponovo na ovaj teren utakmicu, pogledat ćemo put tog spomenika i sjetit ćemo se tog zajedništva, strasti i ljudi koji su dali svoj život za ovu našu domovinu. Iz 4. gardijske brigade poginulo je 200, a ranjeno 1600 boraca. Brigada sa najviše bitaka u Domovinskom ratu i što je vrlo važno za napomenuti, u 4. gardijska brigada nema izgubljene ni jedne bitke. Nijedan ranjenik 4. gardijske brigade nije ostao da nije izvučen. Nijedan poginuli nije ostao da nije izvučen. U Split je prvi put stigla i kravat pukovnija. Svečani mimohod prošao je središtem grada do rive. Je to bila špica Hrvatske vojske i oni jesu bili udarna brigada i svi to znaju, a bili su, nema na kojem ratištu nisu i svi oni koji su dali iz brigade živote, temelj su Hrvatske. Nekadašnja vojarna na Dračevcu i kapelica Sveti križ sveto su mjesto za sve pauke. Tu su imena i fotografije njihovih poginulih i nestalih suboraca. Ovo je danas dan ponosa, dan slave i dan tuge za 200 naših braće koja nisu s nama, a ponosni smo na njih jer su dali ono najvrijednije što su imali, a to je svoj život. Posebnu zahvalu poslao bih njihovim obiteljima. Na poseban način naše misli i molitve i danas su sa 196 poginulih pauka i 4 još uvijek nestala. Pamti Split, pamti Dalmacija, pamti Hrvatska 4. gardijsku brigadu, naše pauke. 4. je odlazila tamo gdje je najteže. Od Dubrovnika i njegove deblokade do Knina i akcije oslobađanja. Oslobađanje Dubrovačkog juga, Dubrovnik nikad ne bi bio, Hrvatska nikad ne bi ista bila s Dubrovnikom i bez njega. Tako da je to važno. Maslenica je bila krvava, ali naravno vrhunac su bile ove oslobodilačke operacije, Oluja. Obljetnica je prigoda da se sretnu ratni drugovi iz cijele Hrvatske. Održavamo te odnose 4. i 7. gardijske brigade, jer mi smo gore od zime 94. gore bi proveli cijelo vrijeme po Dinarine, izmjenjivali jedni sa drugima, pomicali smo položaje. I ti događaji ne blijede, oni su zapisani, barem kod mene, duboko i svaki dan mi o njima promislimo. Članovi aerokluba Sinj svojim skokovima uvijek uveličaju ovaj dan. Tu su i bajkeri iz motokluba Udruge veterana 4. brigade, koji su obišli 35 spomenika braniteljima od Splita do Vukovara. Na svako mjesto položimo jednu krunicu koja je izrađena i posvećena u Međugorju. Kad se vratimo tu, jednu ostavimo i vratimo u Međugorje da bude spremna za iduću godinu. Kada krenemo! A za obranu domovine spremno je više od 50 članova 3. mehanizirane bojne, koji su na Dračevcu položili prisegu i primili legendarne crvene beretke. Za svakog mladića iz ovih krajeva iz kojih sam ja, znači da je nositi crvenu beretku, bio pripadnik 4. gardijske legendarne, nemam šta reći nego da sam ponosan. Ove djevojke i mladići spajaju prošlost i budućnost Hrvatske vojske i trudit će se da se velika žrtva njihovih prethodnika nikad ne zaboravi. Croatian Franciscan Center, Queen of Peace Parish in Norval, 50th anniversary since the decision was made to purchase 160 acres of property for the Croatian community and the new church. Hrvatsko-franjevačko središte, župa Kraljice Mira, Norval, 50. obljetnica donošenja odluke o kupnji imanja za hrvatsku zajednicu i za gradnju nove Hrvatske katoličke crkve. Sastanak je organizirao Ivan Radišić u svojoj kući 14.4.1976. godine.
Da si mogu život vratit, ti bi samo moja bila. Bila bi mi vječna ljubav i jedina moja bila. Da si mogu život vratit, dozvao bi zvijezde s neba. Da osjaje dušu tvoju, ljubav moju. Čuješ li me, čuješ moj anđele, kako noćas tiho plačem i klečeš, molim Boga da mi vrati život za te. Čuješ li me, čuješ moj anđele, kako noćas tiho plačem i klečeš, molim Boga da mi vrati život za te. Da si mogu život vratit, ti bi samo moja bila. Bila bi mi vječna ljubav i jedina moja bila. Da si mogu život vratit, letio bih ja do neba i molio dragog Boga da mi ljubav tvoju preda. Čuješ li me, čuješ moj anđele, kako noćas tiho plačem i klečeš, molim Boga da mi vrati život za te. Čuješ li me, čuješ moj anđele, kako noćas tiho plačem i klečeš, molim Boga da mi vrati život za te. Da mi vrati život za te. Cromark Media Inc. Production donosi vam na Omni 1 kanalu hrvatski televizijski program Croatica TV, koji sada možete gledati u Ontariju 3 puta tjedno. Subotom u 12:30 poslijepodne, nedjeljom u 7:30 navečer i u srijedu u 9:30 navečer. U Alberti svakog četvrtka u 7:30 ujutro. U British Kolumbiji svake srijede u 2 poslijepodne. Širite naš hrvatski program među svojim prijateljima. Svake noći Boga za te molim, pivajući kamenu i drači. Croacio, kamater te voli, umorna si, samo mi ne plaći. Sve ću pisme pokloniti tebi, sve đardine neka mi te kite. Croacio, iz duše te ljubim, ja te volim ka imati dite. Croacio, iz duše te ljubim, ja te volim ka imati dite.
još se sjeća onih riječi što mi uvijek priča čača. Toliko od nas, dragi gledatelji, imajte ugodan dan. Thank you for being with us.